Gledate N1 studio uživo. U nastavku o političkim aktualnostima razgovaram s komentatorom i novinarom s portala Teleskop, Draženom Ćurićem. Dobrodošao. Dobar dan. Počnemo sa, evo, Bandićem i ovom njegovom jučerašnjom konferencijom za novinare. Ne znam koliko si pratio, ali najprije komentar njegovog odnosa prema novinarima, prema medijima. Je li to prešlo neku granicu? Trebaju li mediji nešto poduzeti? Pa ja bih rekao da to nije prešlo granicu, ne zbog toga što je to prihvatljivo, nego zbog toga što je to način na koji funkcionira Milan Bandić. Dakle, ovo nije prvi put da on tako razgovara sa novinarima. Mi bi čak mogli reći da je to način njegove javne komunikacije. Što se mene tiče... Ali jučer je baš bilo i osobnih uvreda, recimo. Toga je bilo, reći kolegicama da grakću kao vrane. Toga je bilo uvijek kada je riječ o Bandiću. Dakle, htio sam reći to. Dakle, po meni je to neprihvatljivo i smatram ne da treba sada reagirati, nego je trebalo reagirati prije 10-15 godina kada su ovakav način komunikacije nastajao. Dakle, sad kad govorimo o Bandiću, ja se sjećam gospodina Zdravka Mamića, gdje su naši hrvatski mediji, novinari, jednostavno šutke gledali kako on na javnoj sceni vrijeđa kolege. To je po meni neprihvatljivo i mislim da je krajnje vrijeme da novinari reagiraju na to. Samo nisu ni novinari tu jedini koji mogu donijeti odluke. Ako ih urednici šalju na takve konferencije za medije, ako su procjenjivali da je bitno što će reći Zdravko Mamić, a danas ipak, kako sam sebe zove, drugi najmoćniji čovjek u državi, zagrebački gradonačelnik, ne mogu ni novinari bojkotirati radni zadatak. Ne, upravo je to problem. Dakle, u svim normalnim državama svijeta glavni urednici su prvi među jednakima i oni su novinari. U Hrvatskoj je problem, ne od jučer, nego u zadnjih 10-15 godina, možda još od 90-ih, što su glavni urednici, čast izuzecima, uvijek bili produžena ruka svojih vlasnika koji imaju sasvim druge interese od redakcije. I tu je nastao problem i naravno, kad kritički progovaram o tome, najmanje mi je u interesu kritizirati novinare koji obavljaju svoj zadatak. Uh-huh. Ovo je prije svega kritika vlasnicima, a pogotovo urednicima koji bi trebali štititi redakciju. Imali smo zapravo i primjer, prvi, ja mislim, i zadnji, novinarske solidarnosti kad su saborski izvjestitelji bojkotirali konferenciju za medije zastupnika Željka Glasnovića. Slažem se i mislim da je to jedan od načina na koji bi novinari trebali funkcionirati. Dakle, uvijek je najlakše izabrati nekog zastupnika koji nije toliko bitan. Znači, mi trebamo pokazati solidarnost i snagu na najsnažnijim političkim osobama. U ovom slučaju gospodin Bandić. Ja se pitam zašto to do sada nije napravljeno. Osim uobičajenih uvreda, Bandić je jučer prvi put poslužio se nečim da koristi svoje povlaštene informacije, pa iznio podatak da brat jedne novinarke radi u gradskoj plinari. Ja sam to gledajući doživio kao da on prijeti otkazom njezinom bratu. Može li se to doživjeti kao pritisak na novinare? Ja ne bih rekao da je to klasična prijetnja, nego je to pokušaj prikazivanja u javnosti da smo svi mi isti. Dakle, što vi sad imate to propitkivati? Novinari, zgražate se zbog toga što je gospodin Mađer zaposlio svoju djecu u gradskom poglavarstvu, odnosno u gradskom holdingu, kada i vaši prijatelji, poznanici, braća i sestra rade. I to je jedna... Toliko je zaposlenih to upravi ne, holdingu upravo, da ne, svako upravo, ima nekog. Upravo sam htio reći da je to jedna od najopasnijih teza koju šire hrvatski političari. Dakle, vi kad progovarate o korupciji, onda oni to relativiziraju, pa tko je bez grijeha i tako dalje. Praktično se stavlja na istu razinu kad se neko šverca u tramvaju i netko tko je pronevjerio 100 milijuna kuna. Dakle, ovo je pokušaj, a Bandić je jedan od svjetskih prvaka u tome, da nikad ne odgovara na prava pitanja, nego da uvijek stvari izokrene onako kako to njemu odgovara. I USKOK je čak počeo istraživati, doduše zbog prijava Kreše Beljaka i Živog zida, ove dakle političke prebjege u Bandićev klub. Jučer je i Povjerenstvo za odlučivanje o sukobu interesa također dobilo prijave da će to razmotriti. Ima li kraja ovom bujanju tog kluba i koji su tu motivi zapravo? Ja bih rekao ovako, da ima kraja i koliko god sada ova politička garnitura se smatrala snažnom, nepobjedivom, najmoćnijom, ja bih rekao da je ovo ipak jedna njihova faza dekadencije
i ovo je njihov polagani početak njihovog polaganog pada. Što se tiče koga, Bandića? Ja bih rekao ne samo Bandića, nego cijele političko-društvene garniture koja prihvaća ovaj model. Dakle, ja ne mogu prihvatiti da mi imamo u Saboru, dakle, jednu političku stranku koja se, govorim o HNS-u, koja je izabrana na jednom programu, a sada provodi drugi. Ne mogu prihvatiti političku participaciju u tome da imamo jednog saborskog vođu jedne stranke koja je imala jednog zastupnika, koja sada političkom trgovinom ima 13, odnosno 12 zastupnika. Dakle, ovdje nije problem samo Bandić, nego je problem i premijer Plenković koji prihvaća da mu takvi političari, odnosno takvi zastupnici, održavaju većinu. A pritom Plenković kaže da on tu ne radi ništa, nitko od njih nije prešao u HDZ i da je to zapravo problem oporbe, odnosno, kako je rekao, SDP-a, HSS-a i MOST-a, što ljudi odlaze iz tih stranaka. Dakle, ja nikad ne bih amnestirao i MOST i SDP, ali je na gospodinu Plenkoviću politička odluka da koalira sa takvim zastupnicima koji ne samo da nemaju političkog morala, nego vrlo često imaju ozbiljnih problema sa hrvatskim zakonom. Ja bih sad postavio pitanje, je li možda Bandićevo koaliranje sa Plenkovićem nekakva protuusluga da USKOK ne istražuje ono što bi trebao istraživati? Dakle, po meni je ovdje čak najmanji problem ovi saborski zastupnici. Mm-hmm. USKOK, kad je riječ o Bandiću, ima puno ozbiljnijeg i puno kvalitetnijeg posla za napraviti. Jučer je Milorad Pupovac zapravo zatražio izmjenu saborskog poslovnika da zastupnici nacionalnih manjina ne mogu istodobno biti u klubu nacionalnih manjina i u nekom drugom klubu. Zanimljivo je da od ovih 12 Bandićevih u Saboru su 4 zastupnici nacionalnih manjina. Ako se ne varam, jedino 3 SDSS-a i Furio Radin nisu u tom klubu. Ja sam tu, imam specifičan pogled. Ja smatram da jedan od problema u Hrvatskom saboru je i zbog toga što mi imamo ovakav način izbora nacionalnih manjina. To su zastupnici koji nemaju u pravom smislu izborni legitimitet. I koji... Ne baš svi, ali... Ne, zapravo nije. Dakle, zavisi, neki su izabrani s 1000 glasova, neki sa 15.000. Nije sa 15, njih su trojica sa 15, pa kad se podijeli to je onda samo 5. Dakle, mi trebamo o tome ozbiljno porazgovarati, ne koristiti dnevno političke interese, odnosno partikularne interese, nego napraviti pravi izborni zakon koji će zaista biti reprezent onog raspoloženja hrvatskog biračkog tijela. Dakle, problem ove hrvatske vlade je sada što ona ima tehničku većinu u Saboru, ali što većina hrvatskih građana ne podržava ovakvu vladu kakva proizlazi iz većine u Saboru. Bandić je klub sad zapravo drugi koalicijski partner HDZ-u. Ima puno više zastupnika od HNS-a, sad možemo govoriti više nego dva put. Mnogi govore da će Bandić možda tražiti neka mjesta u vladi, on to opovrgava. Tvoje mišljenje? Ne bih rekao da će tražiti mjesta u vladi. Mislim da to nije nikada bio njegov interes. I kao što ne bih rekao da je taj njegov klub zastupnika izrastao sam od sebe, smatram da on dobrim dijelom ovo radi u dosluhu sa HDZ-om. Vladinoj većini sada nije u interesu da se u javnosti govori o tome da oni kupuju zastupnike da bi sklapali većinu, a ovo je dobar način da imaju većinu, uvjerljivu većinu, a da formalno, pravno budu čisti u javnosti. Vidjeli smo u svemu tome i potez, dakle, da je iz tog kluba izašao zastupnik Dumbović iz Čačićevih reformista. Jedan zastupnik manje, Bandić, je već rekao, on će brzo to nadoknaditi, ali kako gledaš na taj potez? Pa ja bih rekao da... Da se Čačić udaljava od Bandića. Pa ja bih rekao da ovako, dakle, Čačić je jedan od veterana hrvatske politike i on je sudjelovao jako puno u ovim poprilično velikim političkim nečistoćima u hrvatskom političkom životu, ali ono što razlikuje njega od drugih, on prepoznaje znakove vremena i možda je taj njegov potez zapravo najbolji znak da ovakav način rada, da ovakav način stvaranja saborske većine neće dugo trajati. Prije nego krenemo na ostale teme iz nacionalne politike, zadržimo se još malo na Zagrebu i na Bandiću. Evo, on je danas na Sljemenu, najavljuje napokon sljemensku žičaru, iako smo prema njegovim obećanjima
već ove godine za novu godinu trebali se voziti žičarom. Cijena 300 milijuna kuna plus PDV. Napisao si zanimljiv članak i kažeš da će nas koštati jednako kao žičara koju Crnogorci grade od Kotora pa do vrha Lovćana koja je duga 15 km. Pa dobro, dakle to nisam ja pisao nego kolega Bobanović, ali bitno je da se otvori javna rasprava o tome. Dakle, to su podaci koji su preneseni iz crnogorskih medija i ono što je u Hrvatskoj uvijek problem. Mi raspravljamo o nekakvim više manje nebitnim detaljima, koliko stoji ovo ono, a kada je riječ o jednom ovako kapitalnom projektu, to prolazi mimo radara. I druga stvar, zanimljivo je da ovaj posao, kako sada stvari stoje, treba raditi i jedna tvrtka koja je izuzetno bliska sa gospodinom Bandićem, koju se povezivalo sa onim stanovima u Bužanovo koje ona izgradila, i to više manje prolazi bez javne rasprave, bez komuniciranja. A već još jedna zanimljiva priča, dakle, dok mi raspravljamo o Snježnoj kraljici, mi raspravljamo o žičari, događa se velika devastacija na Medvednici. I upravo tome sjeća šuma, to prolazi mimo radara, nitko o tome ne govori, donesen je jedan... Dakle, izmijenjen je zakon, u jeku nogometne euforije, zakon o šumama, je li? U jeku nogometne euforije i sada, bilo bi pretjerano reći da se sad već u ovoj fazi planira nekakva gradnja, betonizacija, ali udruge zelene koje se bave i koje intenzivno to istražuju, one smatraju da je to veliki problem, da se sada krče šume, i onda kada vi nemate šume na Medvednici, onda je to vrlo lako pretvoriti iz šumskog zemljišta u nekako poljoprivredno, ali već kad dođete do nekog poljoprivrednog zemljišta, onda se mogu i graditi nekakvi objekti. Dakle, to još na sreću nije počelo, zakon dopušta takvu mogućnost. Što, udruge se boje zapravo da će ne samo kad je riječ o Medvednici, nego i drugi parkovi prirode u Hrvatskoj postati neki sportsko-rekreacijski centri. Dakle, neće biti klasični. Dakle, to je otprilike kao golf tereni na Srđu. Znači, gradit će se golf tereni, ali onda uz golf terene ide popratni sadržaj. Dakle, možda ne takvog intenziteta, ali udruge imaju dobre argumente i o tome dosta govore, dosta upozoravaju, a ono što je najveći problem, vi kad idete na Sljeme i kad pogledate, dakle, baš je iskrčena šuma sa onih predjela na Sljemenu gdje puca fantastičan pogled prema Zagrebu. Gdje je lijepo imati vilu, recimo, ili hotel. Možda neće biti vila klasična, ali neki sportsko-rekreacijski centar i tako dalje. Vidjet ćemo što će biti, no teško je zato samo Bandića okriviti. Naravno. Zakon je donijela vlada. Kakva je tu odgovornost ministra poljoprivrede Tolušića? Ja bih rekao, dakle, ne samo ministra poljoprivrede, nego taj zakon je donio Hrvatski sabor. Tu je odgovorna i saborska većina. I dakle, mi govorimo o jednom zakonu koji ozbiljno stvara daleko sežne posljedice kada je riječ o hrvatskim šumama, a praktično je prošao bez javne rasprave jer smo tada bili svi zaluđeni vatrenima i drugim mjestom na svjetskom prvenstvu. Da, zanimljivo. Dva dana prije finala svjetskog nogometnog prvenstva u tišini u Saboru je donesen taj zakon o šumama. To jeste bio, dakle, to razdoblje nogometne euforije, pravo vrijeme za loše neke zakone, jer tad javnost uistinu ništa nije doživjela. Ali evo, pola godine kasnije vidimo. Okrenimo se nacionalnoj politici. Evo, uistinu je odjeknuo ovaj govor mržnje sina saborskog zastupnika Đakića, Ivana Đakića. Njegova grozna, dakle, fotografija i ironična čestitka Srbima za Božić. On je sam se izbacio iz HDZ-a nakon toga, njegov se otac ispričao, ali što ovo ukazuje? Dakle, evo danas kolega Jurasić u Večernjem listu kaže: morbidna objava Ivana Đakića znak je da HDZ ima puno posla u Virovitici. Da li samo u Virovitici? Ja bih rekao, dakle, da HDZ ima puno posla i na nacionalnoj razini. Dakle, i nikako ne samo na Virovitici, premda bih rekao da najviše posla ima u Slavoniji. Dakle, imamo dvije su razine tog problema. Dakle, u Slavoniji praktično nema malog poduzetništva, nema privatnog biznisa i politički moćnici praktično kontroliraju svaki društveni i gospodarski život. I vrlo se teško suprotstaviti ovakvim ispadima, ovakvim problemima. Dakle, o
ispadu mlađeg Đakića, mislim da nije potrebno dogovoriti. To je stvarno nevjerojatno da netko u današnje vrijeme na takav način može komunicirati sa bilo kime, pogotovo sa svojim susjedima srpske nacionalnosti. Ali ovdje mi trebamo govoriti o HDZ-u i gospodinu Đakiću. Dakle, kako je nastao taj mladi Đakić? Dakle, on, njegov tata je politički kabadahija, ja bih rekao već 28 godina tamo. Njegov tata je također imao agresivne ispade prema ljudima s kojima se nije slagao. Njegov tata također koristi javne resurse da bi se obogatio i tako dalje. Tako da, ako vi imate jedan model koji funkcionira 28 godina, onda je samo varijacija na temu kako će se te negativnosti ispoljiti, premda bih rekao da ovdje je ispoljena na najgori mogući način. Ali njegov tata kaže da ga nije tako odgojio da mrzi. Njegov tata ga nije odgojio, ali ja sam dolazeći u ovaj studio malo surfao po internetu, pa onda vidim da je njegov tata imao kaznene prijave zbog nasilničkog ponašanja, nekih vrijeđanja i tako dalje. I dakle, ono što znam, da ljudi koji nisu, ne pripadaju tom HDZ-ovskom sustavu u Slavoniji, pogotovo u Virovitici, da imaju puno problema, a pogotovo imaju problema kad treba napraviti neki posao ili nešto stvarati. Bez gospodina Đakića i njegovih ljudi tamo vrlo teško ide. A kad je riječ o Virovitici, ja ne bih rekao da je problem samo u Virovitici. Dakle, mi imamo na drugoj strani problem sa gospodinom Kalmetom, koji ima ozbiljnih problema sa hrvatskim pravosuđem, ali koji je prije par mjeseci unaprijeđen u pomoćnika glavnog tajnika HDZ-a. Pa baš to hoću reći. Virovitica može samo sad biti svjež primjer tih lokalnih moćnika zapravo i bahatog ponašanja, ali HDZ ima problem u cijeloj Hrvatskoj. Takav, dakle, koliko je zapravo ovo prava slika HDZ-a, a ne ona koju Plenković želi predstaviti? Pa ja bih rekao ovako. Dakle, ja mislim da je HDZ-ovo članstvo i birači da su uvijek bili puno bolji od njezinog vodstva. Sadašnje vodstvo HDZ-a ne mislim da je najgore, da je možda o gospodinu Plenkoviću imam relativno dobro mišljenje, pogotovo riječ kad je o osobnom poštenju, ali da je u HDZ-u uvijek bio problem taj nekakav drugi ešalon. Pogotovo je problem gospodinu Plenkoviću jer on nema izvorni autoritet. Dakle, on praktično bez tih lokalnih moćnika ne može vladati s HDZ-om. Tako da prisiljen je, dakle nije prisiljen, nego on radi razne kompromise i mislim da će to biti dugoročno veliki problem. Kao što je neprihvatljivo za jednog europejca Plenkovića, koji, ponavljam, smatram da nije osobno korumpiran, da njemu većinu u Saboru stvaraju političari koji imaju ozbiljne probleme sa hrvatskim zakonom. Kad govorimo o HDZ-u, dakle, ne možemo ne spomenuti Milijana Brkića i aferu SMS, on za sad ni ne pomišlja da se povuče. Što nam tu slijedi? Hoće li doći do nekog konačnog okršaja njega i Plenkovića ili će ostati ovaj status quo, balans moći? Pa ja bih rekao da za sada vrh HDZ-a bi bio najsretniji da on sam podnese ostavku. Kako sada stvari stoje, to se neće dogoditi. Plenković vjerojatno smatra da mu otvoreni sukob sa Milijanom Brkićem sada donio više štete nego koristi. Ne zato što ga ne bi mogao eliminirati, nego zbog toga što bi mediji o tome pisali i tako dalje. Tako da je vrlo moguće da će za sada ostati stvari kakve jesu. Treba, ponavljam, vidjeti što će napraviti DORH. Moguće je da će se stvari promijeniti ako MORH otkrije ili ne znam tko, policija, da Milijan Brkić nije samo svjedok, nego da je aktivno sudjelovao u dojavljivanju gospodini Vargi preko svog kuma Curića da mu se sprema istraga. Dakle, kako sada stvari stoje, čini mi se da neće biti nekih velikih lomova. Nacional piše da zapravo, ako je vjerovati toj informaciji, da Državno odvjetništvo je došlo u posjed izravne komunikacije Varge i Brkića. Evo, to je to. Dakle, i po meni ključni moment će biti, a sve ide prema tome, da gospodin Brkić od svjedoka postane možda i osumnjičenik, e onda će biti puno ga lakše eliminirati. Da, bit će on, u tom slučaju političkih posljedica. Zanimljiva informacija je da upravo gospodin Brkić zajedno s gospođom Markić ima najviše tužbi protiv novinara zbog djela sramoćenja.
Digli su se glavni urednici svih medija protiv toj prakse. Naime, nije ustaljena, zavisi od suda do suda, od suca i sutkinje, razlikuje se, ali puno novca ljudi dobiju na te odštete za duševne boli zbog dijela sramoćenja. Super, odlično su to napravili, ali ja ih pitam što su radili 6 godina. Znači, taj zakon je na snazi od 2013. godine. I ne samo to, on je donesen, čini mi se, 2011. godine i jedan od glavnih aktera je bio gospodin Šeks i sadašnji ministar pravosuđa gospodin Bošnjaković. Dakle, mi ne možemo sada, ja sam dakle protiv tog zakona, mislim da je on katastrofalan, pogotovo da ugrožava slobodu mišljenja, pogotovo je opasan za medije, ali mi ne možemo za taj zakon kriviti nekakve niže rangirane suce koji formalno, pravno sude po zakonu. Dakle, mi ako hoćemo stvarnu demokraciju, ako hoćemo stvarnu slobodu govora, onda trebamo promijeniti taj zakon. Ali nije li Milanovićeva vlada donijela ovo i spominje se odgovornost Orsata Miljanića? Ne, Orsat, zanimljivo je da je to donijela HDZ-ova vlada, a naravno da Orsat Miljanić i gospodin Milanović ništa nisu napravili da to promijene. Jer svima je bilo u interesu da novinari što manje kritički pišu i na neki način to je bila prikrivena cenzura u svim redakcijama. Vi ste, ne znam, ja sam osobno imao isto tako problema sa tužbama od gospodina Stipe Mesića, koji sam na sreću dobio, ali vi uvijek imate u redakcijama probleme. Pa čekajte, pa kako vi to pišete, pa vidite da nas tuže. Tužio pa vas dok je bio predsjednik ili kasnije? Kasnije, nakon toga. Ali hoću reći, dakle, po meni je nevjerojatno da neke javne osobe, pogotovo političari, pogotovo medijski djelatnici koji imaju takvu dostupnost medijima, koji mogu komunicirati, da idu tužiti novinare ili bilo koje kritičare. To je katastrofalna stvar. I ja ali imamo uistinu apsurdni sad situacija da evo je jedan medij mora platiti odštetu zato što je Nikola Grmoja nešto rekao u intervju u tom mediju. Ali to je problem takvog zakona koji je donio Hrvatski sabor na inicijativu gospodina Bošnjakovića. I to je, naravno da je to... Niti je novinar napisao, niti urednik, nego sugovornik. Ma naravno da je to apsurdno, ali to nije apsurdno od jučer. Da. Dakle, to nije apsurdno od jučer. I sad je zanimljivo da i ti glavni urednici ovih hrvatskih medija spominju Milijana Brkića, jer je on u nemilosti gospodina Plenkovića. I sada je vrlo zgodno prozivati gospodina Brkića i Željku Markića. Ali gdje su bili prije 4-5 godina kada je gospodin Brkić najviše tužbi podigao? Tada su svi šutjeli. Tako da, kada je riječ o ovim problemima koje imaju hrvatski mediji, koje imaju hrvatski novinari, koje imamo svi mi sa slobodom govora, dobar dio odgovornosti snose i dobar dio hrvatskih medija. Neću sve imenovati jer uvijek je bilo medija koji su zaista otvoreno i kritički progovarali o tim stvarima. Koalicija je u svakom slučaju stabilna, to ne samo zahvaljujući Bandiću. Vidjeli smo jučer da i Milorad Pupovac govori da nije upitna potpora Plenkoviću, iako je izrazio na neki način i kritiku prema suzbijanju govora mržnje. A on je mi se izrazio kritiku, ali ja čak mogu razumjeti nekakve njegove motive, ali nisu mi uvjerljive te njegove kritike. Ujutro je podržava vladu i većinu 100%, poslije podne kritizira. Dakle, on bi isto trebao jasno definirati svoj stav prema tome, ali kako sada stvari stoje, Plenkovićeva vlada ima najmanji problem u Saboru. Tu će uvijek biti dovoljan broj glasova za većinu, ali to ne znači da u Hrvatskoj nema problema i da pače. Dakle, bojim se da ova većina koju Plenković ima u Saboru da zavarava cijelu društvenu političku elitu. Dakle, raspoloženje u hrvatskom biračkom tijelu je puno, kako bi rekao, ogorčenije nego što bismo to vidjeli iz hrvatskih medija i nego što bismo to vidjeli. Ali prema svim istraživanjima javnog mnijenja, zapravo HDZ je i dalje najpopularnija i to uvjerivo najpopularnija stranka. Dobro, HDZ uvijek ima
Kad je najlošije stajao, imao je 23,4%. Sad je na 29 negdje. 29%, ali to je još uvijek 70% od 100%. Znači, to je samo 30% biračkog tijela. I to onih koji su rekli da bi glasali. Da, sad, i pitanje je sad, kad bi došlo do izvanrednih izbora, kako bi se to riješilo. Ali očekuju nas europski izbori u svibnju. Tu će se sigurno vidjeti nekakvi trendovi. Može li što ugroziti dominaciju HDZ-a tim izborima? Ja bih rekao da ti izbori, kakvi god budu, oni će zapravo ipak pokazati ovo stanje kako je sada. Dakle, tu nećemo iz njih vidjeti nekakve trendove koji bi bili bitno drugačiji od onih trendova koje imamo u istraživanju javnog mnijenja. Dakle, HDZ će biti daleko najjača politička stranka, ali to ništa ne govori za parlamentarne izbore koji nas čekaju za godinu i pol. Imamo tu SDP koji sve više pada, sustigao ga je, neki kažu i prestigao Živi zid. Što očekivati od oporbe? Pa dobro, ja bih rekao da oporbe će uvijek biti. Ako to neće biti SDP, bit će Živi zid. Ako neće biti Živi zid, pojavit će se netko drugi. Tako da možda to nije takav problem. A je li problem ako oporba postane, dakle, neka izrazito populistička opcija kao što jest Živi zid, gdje vidimo da se zastupnik bavi savjetovanjem ljudima kako da izliječe gripu? Liječnici i psihijatri reagirali da dijeli opasne naravno, savjete. Naravno da to može biti problem. Ali mi se uvijek trebamo pitati zašto ljudi glasuju za takve populiste ili kvazi populiste. Ili to su pravi protestni populiste. Glasovi. Protestni glasovi. Dakle, ljudi, ja uopće ne mislim da ljudi, odnosno hrvatski sugrađani koji glasuju za te protestne stranke, da oni sad misle da će im te protestne stranke čarobnim štapićem riješiti problem. Nego ja bih to tumačio prije svega kao nekakav vapaj tih nezadovoljnih građana, kako smo nezadovoljni, kako nam loše ide, pa mi, ne znam, glasujemo za stranke koje nam nude da ćemo riješiti sve probleme preko noći. Dakle, i opet dolazimo do jednog drugog zaključka. Znači, tko je kriv za to? Tko je kriv za to da su hrvatski građani ovako razočarani? Krivi su oni koji su bili do sada najviše na vlasti, a to je prije svega HDZ, pa onda SDP. Za kraj, evo, kako komentiraš ove nove inicijative na ljevici? Dakle, najavljuje se stranka Dalije Orešković Start, Kolakušić ide sam. S druge strane, čini se da se MOST pozicionirao desni od HDZ-a napokon, jer Božo Petrov kaže da su oni suverenistička domoljubna opcija. To je podsjeća na nekakve trendove u Poljskoj ili Mađarskoj. Pa ja, idemo od MOST-a krenuti. Mislim da je kod njih bio najveći problem upravo zbog toga što se nisu jasno definirali tko su i što su. Dakle, postoji jedna izreka, prijatelj svih, prijatelj nikome. Dakle, oni su i u zadnjih godinu dana pokušavali biti neutralni, ideološki neutralni, i to zapravo ne ide. Od početka zapravo, da. Da, i to zapravo ne ide, i po meni je bolje se definirati i jasno iskazati svoja stajališta, i čini mi se da MOST ima nekako biračko tijelo na tom desnom centru. Za razliku od njih, gospođa Dalija Orešković se jasno definirala kao nekakav budući potencijalni lider lijevo-liberalne opcije, i po meni za političku stranku to je puno kvalitetniji način djelovanja nego da zahvaćate opće biračko tijelo. Dakle, sama se odmah pozicionirala tamo gdje pripada. Jel? I po meni ona ima nekakvu političku može perspektivu. Može li privući ove razočarane birače SDP-a i općenito liberalnih stranaka? Ja bih rekao da može, tim više što je to i nekakav trend. Dakle, ne samo u Hrvatskoj, neće biti samo u Hrvatskoj, nego u okruženju koji se već pokazao. Dakle, u Sloveniji vi imate nove lijeve političke stranke, pa i u Italiji na neki način. Tako da ona, što se toga tiče, ima nekakvu političku budućnost. Ja se ne bih iznenadio, dakle, možda ne sad na europskim izborima, ali na parlamentarnim izborima, da čak ona pretekne SDP. Da ona vidjet ćemo, kod nas su se ove tradicionalne stranke dugo držale i odoljevale izazovima kao što se događalo u Sloveniji, ali možda su i u Hrvatskoj birači zasićeni. Definitivno. I prvo će ići na ljevici problemi, pa onda će doći na desnici. Hvala najljepše. Bio ovo Dražen Ćurić s portala Teleskop. Hvala.